Vrijeme je za nove glazbene vijesti CMC televizije. Spektakl Eros onoga svijeta na Tomislavcu. Objavljen natječaj za Chanson Fest 2017. Premijere Dominik i Orvel. U povodu Dana državnosti na otvorenoj pozornici na Trgu kralja Tomislava izvedeno je najuspješnije i najpopularnije djelo Jakova Gotovca, opera Eros onoga svijeta. Mislim da je to jako lijepo da se Eros onoga svijeta vidi vani. To je ipak naše vodeće djelo, apsolutno, koje je internacionalnih kvaliteta, ne samo o naše domaće baštine, i da je možemo ovdje za široki krug ljudi prezentirati, ne samo za onih 700 koji dođu u kazalište. I zato mislim da je to jako, jako važno i da se, zapravo kao ideja, kao potez, ali isto tako i kao upoznavanje sa fenomenom opere, šta je to. Za neke je još uvijek to neka čudna forma, jeli, ali ovako jedan direktni kontakt u otvorenom prostoru, u prirodi i tako dalje, je stvara puno ljepši i, kako bih rekao, intimniji kontakt, direktni kontakt sa pozornicom, odnosno sa djelom, tako da je sigurno višestruka korist od toga i ansambl jako rado prihvaća ovakve stvari, ovakve izazove, jer smo svjesni da je naravno naša djelatnost otvorena i za široke mase i tako dalje, i da možemo onda naročito ovako vrijedna djela pokazati i širom auditorijom. Upravo je izvedbom opere Eros onoga svijeta pod ravnanjem maestra Nikše Bareze u režiji Krešimira Dolenčića otvorena manifestacija Zagreb Klasik. Naravno, treba se adaptirati stvar za vanjsku scenu. Mi imamo određenih iskustava sa tim, jeli? Ali uvijek je to određeni izazov. Međutim, postoje određene pravila, određene stvari koje znamo i koje se moraju pratiti od pozicija, od prostora, od ozvučenja, koji je naravno sasvim drugačiji nego što je to u kazalištu. Jeli? I to se prođe svojim redovitim, da postoji na jedan pokus koji je isključivo vezan samo za prostornost i za pokret, i jedna proba koja je isključivo za ozvučenje. Jeli? I to se postavi onda zajedno, i ansambl je naravno dovoljno profesionalan i pozna sve ono što treba napraviti da bi onda mogao tako se snaći vrlo brzo u potpuno novim okvirima, dakle u novom prostoru. Pa Ero je sigurno najbolja slavenska opera. Ero ima u sebi hrpu hitova koji djeca još u osnovnoj školi već slušaju, tako dalje. Dakle, da on zapravo poznat je izvan granice Hrvatske, a evo ja sam imao tu sreću da evo prije 25 godina sam režirao ovu predstavu koja je još uvijek na repertoaru Zagrebačkog HNK. Ove godine smo to proslavili i ovo je možda neki vrhunac da je ta predstava kao dar građanima za Zagreb Klasik ovdje na ovom prekrasnom trgu na lijepi dan, za Dan državnosti tu. Glavni lik opere je Mića, mladić iz bogate seoske obitelji Dalmatinske Zagore. Dok pokušava pronaći djevojku kojom bi se oženio, na majčin savjet prikazuje se kao siromah. Predstavlja se kao Eros onoga svijeta jer želi biti siguran da ga odabranica Đula iskreno voli. Pa Ero je stvarno po meni u svjetskim gabaritima, ne zato što je naša, ali zaista je vrhunska opera i u pogledu libreta i u pogledu orkestracije. I zaista i priča je vrhunska, i zapis je, i te boje ovoga, orkestra i taj ritam zaista pokriva, ajde recimo, sve nekakve najvažnije elemente da bi glazba bila dobra, eto. Pogotovo opera, jel? Ja se sjećam, u osnovnoj školi se učilo o Eri, slušalo se na onim pločama, pa ljudi bar znaju ovaj dio iz Trećeg čina kad ide i balet. I mislim da je to ljude vjerojatno zaintrigiralo da vide šta ima još u Eri osim toga, jel? Osim Trećeg čina. Jel?
objavljen je natječaj za nove skladbe koje će biti izvedene na Međunarodnom festivalu šansone, Chanson Fest 2017. koji se održava 16. studenog. Chanson Fest se održava pod pokroviteljstvom i uz potporu Ministarstva kulture Republike Hrvatske, Grada Zagreba i Hrvatskog društva skladatelja. Chanson Fest nema natjecateljski karakter, a sve skladbe se izvode uživo. Rok predaje radova je 20. rujna 2017. Rambo Amadeus, osebujni glazbenik, autor i performer, u subotu 1. srpnja u sklopu multimedijskog programa Ljeto u MSU održat će koncert na krovu Zagrebačkog muzeja suvremene umjetnosti. Poznat po kritici društvene situacije područja bivše Jugoslavije, njegovi satirični tekstovi ismijavaju apsurde lokalne politike i ljudske prirode. Autor je termina turbo folk te jedan od najžešćih kritičara tog pravca. Mješavina glazbenih stilova kao što su jazz, rock, hip-hop i u novije vrijeme drum and bassa u kombinaciji s humorom punim ironije rezultiraju pravom glazbenom poslasticom na krovu MSU-a. Za kraj vijesti premijerno pogledajte spot za novi singl benda Orwell te Dominika.
srce ovog tužnog putnika, probudi me, ovedi me u neki bolji svijet. Ponekad sanjam, vrata neba otvara, u bijeloj sobi ljubav ti i ja i kišna kap, ko tajni znak, pada na tvoj lan. Nije mi srce ovako davno gorjelo, duboko u sebi ovaj dan sam čekao. Ovog tužnog putnika, probudi me, obedi me, neki bolji svijet.